Evo, danas smo došli tu pred Fakultet strojarstva i brodogradnje i imam priliku letiti, pod navodnicima, u simulatoru F-16. To sam igrom slučaja evo dobio, bila je neka nagradna igra. Napišite zašto smatrate da je F-16 najbolji borbeni zrakoplov za Hrvatsku vojsku. Ja sam napisao par rečenica i odabrali su me, evo. Tako da, ajmo vidjeti šta ima unutra, može? Ja sam se pripremio. E da, sad zaista mogu reći da se dječački snovi ostvaruju. Nagradu sam osvojio zahvaljujući američkom veleposlanstvu u Zagrebu. Radi se o pravom pravcatom simulatoru američkog borbenog zrakoplova F-16 Block 70/72. Točnije, kokpit demonstratoru. Nije bilo lako smjestiti se u sjedalo kokpita jer sam visok 192 cm. A poznato je da su piloti borbenih zrakoplova pretežno nižeg rasta. Dočekala su me i dva testna pilota, koji su mi pokazivali sposobnosti ovog zrakoplova. Nakon što sam naučio kako pokrenuti letjelicu i uzletjeti, pokazali su mi također kako s letjelicom napraviti vrtoglave akrobacije. F-16 je također opremljen sustavom koji je spasio već desetak pilota. Radi se o sustavu GCAS koji se aktivira ako zrakoplov pada bez kontrole u slučaju da je pilot pao u nesvijest zbog prejake G sile. Također je opremljen moćnim radarom AESA koji može skenirati i nacrtati trodimenzionalnu metu iako se misija na primjer izvodi noću u magli ili ograničene vidljivosti. Zanimljivo je da se desni džojstik uopće ne miče, već njegovi senzori reagiraju na potez ruke. Gornjim komandama biramo vrstu cilja, morski, kopneni ili zračni. Uspješno sam ispalio dvije zrak-zrak rakete, te srušio dva MiG-29. Crveni prekidač je naravno za ispaljivanje raketa ili ispuštanje bombi. Lijeva poluga služi za ubrzavanje ili usporavanje mlažnjaka. Također se na njoj nalazi i mali džojstik s kojime se označava meta na ekranu radara. Slijetanje je bilo vrlo uspješno. Srećom nisam razbio F-16. Let je bio vrlo zabavan i hvala svima u američkom veleposlanstvu na ovakvoj prilici.